Luka Muženjak, Jakov Puljić i Matej Mitrović potpisali su prve profesionalne ugovore s vinkovačkim prvoligašem. Sva trojica su 93. godište, sva trojica od danas su vezani uz nebesko-plave do ljeta 2016. Dvojica od njih, Mitrović i Muženjak, sutra će biti u početnom sastavu protiv Osijeka. Puljić zbog treće javne opomene preskače slavonski derbi. To nije po meni obična utakmica, to je nešto drugačije. Mi smo trenirali naporno ove pripreme stvarno i mislim da smo spremni i da ćemo to sutra pokazati na terenu i da ćemo pobijediti. Muženjak je još naglasio kako u slačionici caruje naglašeni optimizam, a atmosfera ljubi nebo, te obećao da u angažmanu i pristupu on i njegovi suigrači sigurno neće zakazati. Da, dobili smo jednu plaću i to će još više dignuti raspoloženje i mislim da ćemo sutra letiti. Miroslav Bojko dobro je prostudirao igru sutrašnjeg suparnika kojeg je snimao prošle nedjelje u Gradskom vrtu kada je Osijek rezultatom 2-1 triumfirao nad Dinamom. Protiv favoriziranog sastava aktualnog prvaka Osječani su se istaknuli čvrstim obrambenim blokom, odličnim kontrama i sjajnim ofenzivnim prekidom. Takav neka sličan njihov pristup očekujem i sutra, s tim da će vrlo vjerovatno zbog svoje rasterećenosti rezultatom probati biti malo ofanzivniji, ali vidjet ćemo kako će se stvari odvijati, šta ćemo i mi dozvoliti, šta ćemo i nama dozvoliti. Osijek je pobjedom nad Dinamom napravio značajan korak prema završnici sezone lišene bilo kakvog stresa. Stanko Mršić priznaje kako je veliki trijumf dobro proslavljen, u što uopće ne sumnjamo. Neke posljedice bile su vidljive i danas na predstavljanju Osijekovog sastava za sutrašnju utakmicu. Znači na golu je Matković, ovaj je Mikulić. Stanko Mršić, Cibalin trener, bio je u dva mandata, ukupno oko 5 sezona. U Vinkovcima ima mnogo prijatelja, no poručuje kako emocije i profesionalizam ne idu ruku pod ruku i da popusta nema ni za koga. Pa ne znam kako popusta. Popusta nema za nikog. Biće otvorena utakmica sigurno s jedne i s druge strane. Dobra atmosfera na stadionu i velika prilika za sve igrače da daju zadnji atom snage za bolje ili tri. Sutrašnji El Slavonico počinje u 15 sati, arbitraža je povjerena čakovečkom sucu Igoru Križariću. Inače, danas su već odigrane dvije utakmice 20. kola Max TV prve nogometne lige, obje su itekako zanimljive za Vinkovčane, jer su im protagonisti bili Cibalini izravni konkurenti u borbi za ostanak. Zadar je kreirao malo iznenađenje pobjedom u Zaprešiću nad tamošnjim Interom, minimalnih 1-0 strilac Perica, dok je na travnjaku Splitskog parka mladeži domaći Split pobjedio sastav Zagreba rezultatom 3-2. Za sutra još i nekoliko najava. Idemo kronološki, najprije ona vezana uz utakmicu 13. kola stonoteninske super lige, u kojoj stonotenisačice Lokomotive dočekuju treće plasirani sastav Bjelovara. Ogled će biti odigran u dvorani Doma željezničara, popularnoj mađarskoj školi, a počinje u 9 sati i 30 minuta. U 17 će biti podbačena lopta u košarkaškom derbiju 15. kola A2 Lige Istok, u kojem se sastaju Vukovar i Vinkovci. Dakle, to je ujedno i županijski derbi koji će biti odigran u sportskoj dvorani Vukovarske osnovne škole Dragutina Tadjanovića. A u 18. kolu rukometne premijer lige Vinkovačka Spačva dočekuje momčad zagrebačkog Medveščaka. Nakon dva startna poraza s početka nastavka sezone, vinkovački rukometaši spustili su se vrlo blizu zone ispadanja, pa im se pobjeda u sutrašnjoj utakmici, čiji je početak zakazan u 19 sati, nameće kao imperativ. U vikendu pred nama počinje drugi dio prvenstva prve A odbojkaške lige. Odbojkašice Vukovara smještene su u drugu skupinu, a sutra će na parketu sportske dvorane Vukovarske osnovne škole Dragutina Tadjanovića ugostiti ekipu Zagrebačke mladosti. Utakmica počinje u 20 sati. Ni to nije sve u današnjem sportskom bloku. Za kraj vodimo vas u Otok, gdje je danas u organizaciji Taekwondo kluba Otok održano natjecanje u kick taekwondou. Riječ je o natjecanju u kojem se dva sportaša natječu u tome tko će u zadanom vremenskom roku, konkretno u 20 sekundi, zadati veći broj nožnih udaraca u vreću za udaranje. Na natjecanju su sudjelovali učenici od 1. do 5. razreda iz Komletinačke osnovne škole Vladimira Nazora i njihovi vršnjaci iz osnovne škole Josipa Lovretića Otok, ukupno njih 150. Cilj ovog natjecanja je okupljanje djece, da se djeca druže iz ove dvije naše škole na području grada Otok, općine Otok, da se djeca druže, da se zabavljaju i da se potiču za bavljenje sportom. Svrha ovog nadmetanja je i omasovljenje taekwondo pokreta na području Otoka i Komletinaca. Naime, nitko od današnjih natjecatelja nije član taekwondo kluba Otok, no nakon današnje zanimljive priredbe možda i postane.
Tako je, mi već u našem klubu brojimo dosta velik broj, 63 člana iz naših škola ovdje u Komletinci, a vjerujem da će s ovim natjecanjem se djeca još motivirati dodatno i oni koji su još na ono bi ne bi trenirali, da će doći u klub da se prijavi i trenira zajedno s nama. Najboljima su na kraju podijeljena odličija, no poraženih zapravo i nije bilo. Palac gore za organizatora, sjajno zamišljeno, izvrsno organizirano.